Dobro večer i dobrodošli u novu epizodu emisije Korner. U prvom dijelu emisije proći ćemo kroz rezultate i sažetke odigranih utakmica, a u drugom dijelu upoznati ćemo jedan novi klub sa Labinštine. Uskoro ćete saznati o kome je riječ. Kolo, treće HNL Zapad, u većem je dijelu upotpunjeno tek jučer s obzirom da vremenske neprilike nisu dozvolili odigravanje utakmica u subotu. Tako je za vikend odigran odlični susjedni derbi između NK Jadrana i NK Buje, u kojem je domaćin slavio s 2-0. Istim rezultatom Grobničan je svladao Cres. Još jedna domaća pobjeda za vikend otišla je na stranu Labinjana, koji su u sjajnoj utakmici ulovili 3 boda protiv Pazinke. Produkcija ove emisije omogućila je prijenos utakmice uživo unatoč vrlo lošem vremenu i zato zahvaljujemo gledateljima na povjerenju. S druge strane, u utorak su odigrane još 3 utakmice u kojima su slavili svi domaćini. Radilo se o dvoboju NK Krk i NK Naprijed, konačan rezultat 3-2. Potom dvoboj između Vinodola i Pomorca, u kojem su gosti također zabili 2 gola, ali su domaći igrači bili kudikamo uvjerljiviji zabivši 5 golova. Te u konačnici dvoboj Novigrada i Crkvenice, koji je završio rezultatom 1-0. Utakmica između Nehaja i Uljanika na rasporedu je tek 19. travnja. Tablica se nakon ovog kola u potpunosti promijenila. Novi lider je NK Jadran iz Poreća s 45 bodova, a slijedi Crkvenica s 2 manje. Grobničan čeka posrtaj spomenutog dvojca na trećem mjestu s 40 bodova na kontu. Pazinka je nakon poraza protiv Rudara izgubila priliku imati isti broj bodova kao Novigrad. Na zadnjem je mjestu Pomorac s 13 bodova. Pilčić i dalje predvodi listu strijelaca sa 17 golova, a slijede ga Ivetić iz Jadrana s 14, te Mašić, Macan Ivan, Stepčić i Prtenjača s 9. Iduće 20. kolo, treće HNL Zapad, igrat će se ovaj vikend, a donosi nam sjajne dvoboje. NK Pomorac pokušat će bodove uzeti odličnoj ekipi Novigrada. Favorizirana Crikvenica dočekuje Nehaj, a još jedna momčad sa samog vrha tablice, NK Jadran iz Poreća, gostuje u Pazinu. Uljanik će u borbu za nove bodove protiv momčadi koja ima najboljeg strijelca lige, NK Grobničan. Pogled na raspored donosi nam i dvoboj dvaju Otočana, NK Cres i NK Krk. Rudari će u goste kod NK Naprijed. Biće to vrlo teška utakmica za zeleno-crne, s obzirom da je Naprijed u posljednje 3 utakmice upisao 7 bodova. Ljepoticu kola između Rudara i Pazinke prenosili smo u izravnom prijenosu na našem Semprekvi YouTube kanalu unatoč gotovo nemogućim vremenskim prilikama. Rudar je u ovoj utakmici pokazao dugo traženu kompaktnost u sredini terena koja mu je donijela potpunu premoć. Zanimljivo, u ovoj utakmici mogli smo vidjeti čak 3 penala. Već u 3. minuti otvaranje je snova za domaćina. Macan Ivan predivnim pogotkom lijevom nogom pogađa vrata gostiju za rezultat 1-0. Igrač utakmice Valentino Stepčić 6 minuta kasnije poentira za povećanje vodstva. Odlična refleksna reakcija Stepčića s ruba kaznenog prostora. Iduća prilika pravi je primjer odlične kontre gostiju. Toniju Macanu jedino je preostalo srušiti napadača Pazinke, a glavni sudac Bezelj opravdano je pokazao na bijelu točku. Precizan je za 2-1 bio Rojnić. U drugo poluvrijeme bolje ponovo ulaze domaćini. Kovačević ruši golju, a to je prilika da Stepčić zabije svoj drugi zgoditak u 52. minuti. Ovog puta iz penala. Igrači kao da su se natjecali tko će više 11 teraca napraviti, pa je tako Hrvat Nardi srušio Kovačevića za novi kazneni udarac.
Rojnić je bio precizan za konačni Rudar 3, Pazinka 2. Rudar je ovom pobjedom došao do 28. prvenstvenog boda, 3 manje od Pazinke. U idućem kolu zeleno-crni idu na noge kod NK Naprijed, dok će Pazinka dočekati lidera prvenstva Jadrana iz Poreča. Jadran je od ovog vikenda lider prvenstvene tablice. Odličnim igrama, potpuno zasluženo, našli su se na vrhu tablice, pa će biti zanimljivo pratiti kola koja nam slijede. S druge strane, Buje drži 9. mjesto prvenstvene ljestvice, a to je daleko ispod njihove stvarne kvalitete. Prvu šansu na utakmici pripisujemo raspoloženom Sumiću, koji je prizemnom loptom pokušao savladati Milanovića. Dojam je da je ipak nedostajalo malo preciznosti. Iduća dvostruka šansa na strani domaćina dijelo je Roberta Vlizle, koji je prvo pogodio gredu, a potom u ponovljenoj prilici neuspješno pokušao matirati gostujućeg vratara. Ipak, prvi gol na utakmici pada u 18. minuti. Milanović ovog puta nije mogao ništa u naletu Mofardina. Igrala se 27. minuta utakmice kada su gosti zaprijetili preko Erika Peroše. Odličan udarac, ali spreman je Pavlić na vratima Jadrana. Pred kraj poluvremena zabilježit ćemo još jednu priliku. Ivan Altarvan je u 41. minuti opasno iz daljine zaprijetio i pogodio vratnicu. U cijelom poluvremenu vidjeli smo samo jedan ozbiljan udarac gostiju. Taktika se većinom vodila na duge lopte prema usamljenim napadačima, što nije dalo nekog rezultata. Prvi gol u nastavku za konačnih NK Jadran 2, NK Buje 0, dijelo je Altarvana nakon što je glavni sudac Spudić Matija dosudio kazneni udarac. Domaćini su ovom utakmicom napokon ispunili svoj glavni cilj i zasjeli na prvo mjesto, dok su gosti upisali 4. poraz u posljednjih 5 utakmica i tako si dodatno zakomplicirali svoje ucrtane planove. 4. ligu skupine Rijeka otvaramo derbijem kola između Mladosti iz Fažane i Medulina. Bolji su bili Medulinci s 2-0 i tako se popeli na 35 prvenstvenih bodova. NK Omišalj i NK Gospić remizirali su rezultatom 2-2, a najvišu pobjedu ostvarila ekipa NK Otočac, pobjedivši s 5:1 momčad Velog Vrha. NK Rovinj je priredio iznenađenje i slavio s 2-0 protiv druge ekipe prvenstva NK Kraljevica. Klana i Novalja odigrali su odličnu utakmicu, punu prilika, a u konačnici je presudio samo jedan gol u mreži domaćina. Zadnju utakmicu kola odigrali su jučer NK Borac i NK Lokomotiva. 3 boda kući zadržala je domaća ekipa NK Borac, pobjedivši rezultatom 2-0. Prva 3 mjesta na tablici dijeli samo 6 bodova. Medulin je na vrhu nakon posrtaja Kraljevice, koja sada ima 2 boda manje od lidera prvenstva. Na 3. mjestu prijeti Otočac s 29 bodova, a potom slijedi skupina od 9 klubova koje dijeli samo 5 bodova. Zaista zanimljiva liga u kojoj svatko može pobijediti svakoga. Na zadnjem je mjestu i dalje ekipa s Viškova potkraj Rijeke s 15 bodova. Koliko je zanimljiva tablica lige, toliko je zanimljiva i lista strijelaca. Na prvom je mjestu Pičuljan s 11 golova, a slijedi ga Ahmad Šarbini s 10, te Duka Džin, Franko i Kustić s 8 golova. U idućem kolu imamo priliku vidjeti nekoliko odličnih dvoboja. Gospić će na svom terenu pokušati pobijediti Klanu, no nešto se ipak pita i sjajnu ekipu gostiju. Kraljevica će posrtaj u ovom kolu pokušati ispraviti protiv NK Borac, a Medulin će u još jedan istarski derbi, ovog puta s NK Rovinj. Kada već govorimo o susjednim derbijima, ne zaboravimo spomenuti i okršaj NK Veli Vrh i NK Mladosti iz Fažane. Novalja dočekuje Otočac, a posljednji par je borba začelja. Tko će biti bolji, te hoće li Fenjeraš uzeti bodove protiv NK Omišalj, vidjet ćemo 16. travnja.
Prve dvije utakmice 19. kola prve županijske nogometne lige odigrane su između Vrsara i Istre iz Pule te Rapca i Žminja. Vrsar je slavio s visokih 4-2, zbog čega je ova utakmica proglašena ljepoticom kola. S druge strane, Žminja u gostima pobjedio Rabac i tako učvrstio svoju 6. poziciju na tablici. Još jedna pobjeda gostiju dogodila se u utakmici između Mladosti iz Rovinjskog Sela i Smoljanci Sloboda. Ljubičasto žuti su zabili 2 gola i tako kući odnijeli 3 boda. U svim idućim utakmicama zasijao je domaćin. Tako je Banjole svladao Montić s 4-1, Ližnjan je bio bolji od Potpića Nučka s 3-1, a Iskra je rezultatom 2:0 pobjedila Istru i Stara. Jedina utakmica bez golova, pa samim time i bez pobjednika, dogodila se između Jedinstva Omladinac i NK Funtana. Tablicu i dalje predvodi Banjole, a promjena se dogodila na drugom mjestu gdje su se zamijenili Ližnjan i Funtana. Isti broj bodova između ove dvije ekipe, ali su Ližnjanci bolji u gol razlici, što ih čini prvim pratiteljem lidera. Smoljanci Sloboda je na 4. mjestu, a potom slijede Iskra, Žminj, Istra iz Pule i Mladost. 9. i 10. mjesto pripada Vrsaru, odnosno Rapcu, a na posljednjem i dalje Montić. Na listi strijelaca se od prethodne emisije stanje nije mijenjalo. Prvo mjesto i dalje pripada Damjaniću i Žminja, a slijedi ga klupski kolega Žulić s 2 gola manje. Isto toliko ima i Krasnići. 11 golova postigla je skupina od 4 igrača, Imširević, Kastrati, Mišan i Prenc. U idućem kolu, koje se igra od 23. travnja, Žminj će dočekati Jedinstvo Omladinac, a Funtana Mladost iz Rovinjskog Sela. Dan kasnije počinju dvoboji u kojima će gledatelji zaista uživati. Prvo će lider prvenstva na noge Istre iz Pule, dok će Smoljanci Sloboda dočekati Ližnjan. Fenjeraš Montić na svom terenu bodove će tražiti protiv Rapca, a Istra i Stara protiv Vrsara. Zadnji par čine ekipe Potpića Nučka 72 protiv Iskre. Sve u svemu, čeka nas nekoliko odličnih parova, zbog čega jedva čekamo pogledati tablicu za iduću emisiju. 19. kolo prve županijske nogometne lige otvaramo pregledom vrlo zanimljive utakmice u kojoj su se sastali prvi i posljednji na tablici. Bodovna razlika između ove dvije momčadi je 47 bodova, pa su gledatelji potpuno opravdano očekivali puno golova. A u ovoj ih je utakmici palo čak 5. Blok Montića izdržao je sve do 17. minute kada svestrani Simeunović pronalazi put ka mreži gostiju. Odličan udarac s 18 metara za rezultat 1-0. Iako su domaći imali potpunu kontrolu utakmice i lišeni svakog imperativa, trener Tomić Dragan pocrvenio je u 38. minuti utakmice. U zapisniku je navedeno kako se radi o neprimjerenom ponašanju, odnosno izlasku iz tehničkog prostora i napucavanju lopte. A kako ne bismo stali samo na golovima i akcijima, Andrea Vidalić se potrudio i da je on pocrveni. Nakon prvog žutog kartona u 19. minuti, ponovljeni žuti u 40. rezultirao je trajnim napuštanjem terena. Krajem prvog poluvremena, povećanje vodstva. Ponovno je precizan bio Simeunović predivnim pogotkom i slobodnog udarca za njegov ukupno 9. u prvenstvu. Početak drugog dijela obilježio je prekršaj na Imšireviću, kojeg je glavni sudac utakmice Mateo Čalić ocijenio kao prekršajem unutar 16 metara. Odgovornost je preuzeo odlični napadač Imširević i tako povećao vodstvo na 3-0. Ništa na golu gostiju nije mogao Crljenica. Edi Ljubas je u 81. minuti smanjio na 3-1. Nažalost, niti ovog puta nismo vidjeli akciju. Idućeg puta nadamo se mirnoj ruci i boljoj koncentraciji kamermana. Ipak, 2 minute kasnije, konačnih Banjole 4, Montić 1, postavlja David Lukezi nakon ubačaja iz kuta. NK Banjole je ovom visokom pobjedom osiguralo prvo mjesto na tablici s 50 bodova, dok Montić i dalje uvjerljivo drži zadnju poziciju. Iduće kolo na rasporedu je za obje ekipe 24. travnja. I dok će Banjole ugostiti kod Istre iz Pule, Montić će na svom terenu ugostiti Rabac. Nakon što smo u prethodnom sažetku vidjeli igru prvoplasirane ekipe, ovog puta odlazimo na teren Ližnjan, gdje je istoimeni drugoplasirani klub prvenstva ugostio NK Potpićan Učka 72.
4 gola na utakmici malo je tko očekivao s obzirom da se radi o tvrdim momčadima koje ove sezone igraju odličnu obranu. Da je tome doista tako, ekipe su pokazale u uvodnih pola sata kada i nije bilo značajnijih prilika. Nakon ispitivanja međusobnih snaga, u 32. minuti ukazuje se Jelenić na drugoj stativi nakon što domaća obrana nije uspjela zaustaviti odličnu dubinsku loptu. S tim se rezultatom otišlo na odmor, a onda slijedi puno sadržajnije drugo poluvrijeme. Strijelac prvog pogotka, Frane Jelenić, pokazuje svu raskoš svog talenta u 55. minuti kada savršeno prima loptu prsima i desnom nogom neobranjivo pogađa prvi kut Aničićeva gola. Ali nije Jelenić jedini talent u ovoj odličnoj momčadi Ližnjana. Igrala se 65. minuta kada Kontošić pravovremeno prati akciju te ulazi ispred svog čuvara za rezultat 3-0. Počasni pogodak na utakmici djeluje Borula u 84. minuti nakon udarca s ruba kaznenog prostora. Znakovito, golman Matošević zamijenjen je nakon ovog pogotka. Domaćinima je ovo četvrta pobjeda u nizu, a za poraz ne znaju još od utakmice sa NK Žminjom 10. listopada prošle godine. Tako će Ližnjan u idućem kolu još jednu pobjedu tražiti u gostima kod NK Smoljanci Sloboda. S druge strane, Potpičan je upisao drugi poraz u nizu, pa će u idućoj utakmici protiv NK Iskra na svom terenu pokušati isprati gorak okus poraza. NK Smoljanci Sloboda, klub čiju ste prezentaciju imali prilike vidjeti u drugoj emisiji Kornera, ovog je vikenda gostovao na Konfinu kod Menka Mladost iz Rovinjskog Sela. Ove dvije momčadi već su igrali u jesenskom dijelu prvenstva i tada je slavila ekipa iz općine Svetvinčenat. Braća Mišan obilježili su ovu utakmicu, a počelo je šansom već u četvrtoj minuti. Matija Mišan bježi u obrani domaćina, ali u konačnici ipak pogađa stativu. Prvu veću priliku na utakmici za domaću ekipu upisujemo u 27. minuti kada Tijani odlično kontrolira loptu i otvara prostor za udarac, ali slab je to šut bio za ugroziti Tomišića na vratima gostiju. 0-0 bio je rezultat prvog poluvremena, a u drugo su ipak bolje ušli dečki iz NK Smoljanci Sloboda. Mišan Mauro u 58. minuti pogađa nebranjeni gol nakon što domaća obrana nije uspjela iznijeti loptu iz svog kaznenog prostora. Igrala se 77. minuta utakmice kada je duga lopta s out linije došla do Mišana, ovog puta Matije koji povećava na konačni rezultat 0-2. Nažalost, ne možemo prikazati kraj utakmice i crveni karton, pa ovom prilikom apeliramo na domaćina kako bi na radost svih ljubitelja nogometa imali priliku vidjeti sve ključne trenutke. Iduće kolo NK Mladost iz Rovinjskog Sela odlazi na noge Fontani, dok će NK Smoljanci Sloboda dočekati drugoplasiranu ekipu prvenstva NK Ližnjan. 19. kolo prve županijske nogometne lige bilo je poprište odlične utakmice između Rapca i Žminja. Kovačević je na teren izveo 11 borbenih mladića, a s druge strane Žminj u dvoboj ušao ohrabren odličnim igrama u prvenstvu. U utakmicu su bolje ušli i domaćini. 15. minutu obilježila je odlična reakcija Dobrića koji je presjekao loptu Luke Križanca i matirao nemoćno Horvata za Rabac 1, Žminj 0. I tko zna u kojem bi se smjeru okrenula utakmica da je odličnu šansu u 50. minuti iskoristio Munjas iz slobodnog udarca. Ovako su gosti ohladili glave i ubacili u višu brzinu. To je rezultiralo izjednačujućim pogotkom Marina Križanca u 64. minuti. U ovoj situaciji moramo pohvaliti odličnu reakciju glavnog sudca utakmice Željka Mulera koji je pustio prednost i tako omogućio postizanje pogotka. U 75. minuti Žulić je zabio svoj 14. pogodak u prvenstvu nakon udarca iz kuta. Neobranjivo za Radočaja. Utakmica je završila rezultatom 1-3, a mi nažalost ponovno nismo dobili snimku zadnjeg gola. Rabac u idućem kolu sjeli u Montić gdje će nakon ovog poraza pokušati uzeti 3 boda Fenjerašu, dok će Žminj dočekati NK Jedinstvo Mladinac u lovu na 36. bod na tablici.
U Vrsaru je u 19. kolu prve županijske nogometne lige gostovala NK Istra iz Pule. Bio je to dvoboj s najviše pogodaka u ovom kolu, a osim sjajnih akcija treba napomenuti i kako su obje ekipe pokazale zavidnu razinu tehničke i taktičke pripreme. NK Vrsar je bolje otvorio utakmicu. U 23. minuti Pavišić zabija nakon asistencije Vukovića. Ova odlična akcija okrunjena je predivnim golom za nogometne udžbenike. Poravnanje rezultata došlo je u 46. minuti kada džoker s klupe Dubravac pogađa škaricama sami kut gola. Biće vrlo teško izabrati koji je gol ljepši, pa ćemo to, kao i do sada, prepustiti vama u komentarima. Utakmica je rješena u razdoblju od samo 10 minuta. Prvo je u 53. minuti Fonović zabio za 2-1 nakon dubinske lopte Koraca. Potom je svoj doprinos dao i Buković Josip s 2 zgoditka. Prvi u 56. A drugi u 59. minuti utakmice. Zadnji gol na utakmici pao je u 66. minuti. Razaković prolazi Stipanova i hladno zabija za konačnih 4-2. Ipak, utakmica od tog trenutka manje ličila na nogomet, a sve više na borilačke sportove. U 73. minuti crveni karton zaradio je Žilo Romano nakon udaranja nogom vratara u predjelu glave. Golman NK Vrsara nije mogao nastaviti igru, pa je zamijenjen drugim golmanom. Samo 5 minuta kasnije, novi crveni. Ovog puta, nakon drugog žutog kartona, za Sanela Ilića. I kad smo svi mislili da je uzbuđenjima kraj, prekršaj u kaznenom prostoru. Buković Josip puca, ali Čajo odlično brani. Konačni rezultat, NK Vrsar, NK Istra Pula, 4-2. U idućem kolu Vrsar odlazi u Tar kod Istre, dok će Istra iz Pule nove bodove tražiti kod kuće. Protivnik će biti lider prvenstva NK Banjole. Druga županijska nikad ne razočara brojem golova. Koju god utakmicu da ste odabrali za pogledati ovo kolo, vidjeli biste najmanje 2 gola. Vodnjan je, nakon kiksa u prošlom kolu, ovog puta dočekao Kanfanar i slavio s 4-1. 4 gola je također zabio Štinjan i tako priredio pravo iznenađenje protiv dojučerašnjeg lidera prvenstva. Još 4 gola palo je na utakmici Buzeta i Petrovije, a bolji se pokazao domaćin s rezultatom 3:1. Kaštelir Robinci nisu propustili oteti 3 boda domaćinu Brton Igla Nova Vas, dok je Višnjan s 2-1 slavio protiv Albandona. 5 golova palo je u dvoboju Plomina i Umaga, gosti su u konačnici odnijeli kući 3 boda nakon pobjede 3-2. Dajla je svoje napokon dočekala i tako zasjela na vrh pobjedom 3-0 protiv Purisa. Kako smo i najavili, vodstvo Arne Peruški se u potpunosti istopilo i sada je ulogu lidera prvenstva preuzela Dajla. Ne samo da vodi jedan bod, nego ima i bolju gol razliku, pa je za očekivati vrlo zanimljivu završnicu. Umag na trećem, te Kaštelir Lobinci na četvrtom mjestu dijeli samo 3 boda. Višnjan je na petom mjestu s 30 bodova, a isto toliko ima i šesta ekipa prvenstva, Buzet. Zadnje 3 ekipe su Petrovija, Kanfanar i Valmadon. Brombara se na vrhu izdvojio s 15 pogodaka, a slijedi ga skupina Banko, Jašarević, Kruškić i Matošević s 12 pogodaka. Umak tako, u prva 2 mjesta ima 2 strijelca, što je za svaku pohvalu. 20. kolo druge županijske nogometne lige bit će vrlo zanimljivo. Dvoboj Petrovije i Štinjana te Kaštelir Labinci i Vodnjana odigrat će se u subotu 24. travnja. Oba para dijeli 2, odnosno 5 bodova i zbog toga očekujemo napete utakmice s puno golova.
Umag će ugostiti Buzet, a Kanfanar Valmandon u derbiju začelja. Puris dočekuje Bertoniglo Nova Vas, a dojučerašnji lider i novi lider prvenstva odigrat će derbi za sami vrh tablice. Ovo izgleda za obje ekipe prijelomna točka prvenstva, pa ćemo njihov dvoboj pratiti s velikim očekivanjem. Zadnji par je ona između Višnjana i Plomina. 14. kolo, treće županijske nogometne lige skupine Sjever, otvoreno je dvobojem Babići i Gružnjan Opretalj, no uskoro je prekinuto zbog lošeg vremena pri rezultatu 1-1. Spomenuta utakmica odigrat će se 15. travnja. Fenjeraš je na svom terenu izgubio visokim rezultatom protiv NK Momjan, bilo je 1-6. Ako ste mislili da je to najveća pobjeda ovog kola, spomenimo i da je NK Dinamo slavio protiv NK Savudrija s čak 8-0. Jedina izjednačujuća utakmica bila je ona između Livade i Marušići, rezultat 1-1. S druge strane, NK Vižinada je pokerom u mreži NK Galeb stigla do novih bodova. Tablica se nakon ovog kola dodatno zakomplicirala, pa sada vodeći NK Dinamo ima samo 2 boda više od NK Vižinada. Spomenuta drugoplasirana ekipa ne zna za poraz i tako se opasno približila lideru prvenstva. Momjan na trećem i Marušići na četvrtom mjestu imaju 27, odnosno 19 bodova. Slijede Babići s utakmicom manje, te Livade i Savudrija. Grožnjan Opretalj s utakmicom manje trenutno je na 8. mjestu, a posljednje dvije ekipe su NK Galeb i NK Moela. Listu strijelaca predvodi Ritoša iz NK Vižinada, a slijedi Vidaković iz Dinama s jednim golom manje, točnije s 12 pogodaka. Na trećem mjestu Nesimi iz Galeba, te Ragač iz NK Moela. 15. kolo, treće županijske nogometne lige skupine Sjever otvara NK Savudrija na svom terenu protiv NK Babići. NK Dinamo će pun samopouzdanja dočekati posljednju ekipu prvenstva NK Moela, dok će Marušići nove bodove tražiti protiv raspoložene ekipe iz Momjana. Raspucana Vižinada svoj pohod na vrh tablice nastavlja protiv NK Livade. Posljednji dvoboj, a ujedno i vrlo zanimljiv, odigrat će se između Grožnjan Opretalj i NK Galeb. Hoće li ovaj naknadni termin ponovljene utakmice i teške noge igrača NK Grožnjan Opretalj iskoristiti momčad NK Galeb, ostaje nam za vidjeti od 24. travnja u 17 sati. 17. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug počelo je 9. travnja i to utakmicom između NK Cement i NK Polet. Bolji su bili gosti minimalnim rezultatom 1-0. Idući dan na raspored je došla utakmica u kojoj je palo čak 7 golova. Barban na svom terenu nije uspio ukrotiti marčanski stroj koji je rezultatom 1-6 uzeo 3 boda. Šišan i Manja Dvorci odigrali su 1-1, a istim rezultatom završio je dvoboj Peroja i Valdebeka. Još jedna podjela bodova dogodila se na utakmici NK Galižana i NK Raša, rezultat 2-2. Na tablici Marčana drži vrh s 35 bodova, a slijedi ga Peroj s 5 manje. Manja Dvorci, Galižana i Raša vode mrtvu trku, te ih sad dijeli samo 4 boda. Donji dio tablice trenutno pripada NK Cement, NK Polet, NK Valdebek i NK Barban, dok je na začelju Šišan sa samo 2 boda. Vrh liste strjelaca i dalje je samo Vučetićev, koji na kontu ima 15 golova. No, približuje se Mulabdić iz Raše s 13, te Dragešić iz Marčane s 11 golova. Iduće kolo počinje 23. travnja i to dvobojem Valdebeka i Galižane. Marčana i Peroj odigrat će derbi vrha tablice i tako dati odgovor hoće li Marčana osvojiti prvenstvo ili će Peroj ostati u igri za prvaka. Polet i Šišan idući su par u kojem gosti nemaju puno šansi, a tu su još i Raša i Cement. Ovog se tjedna igrao i Kup Istre. Bila je to prilika da uvjetno slabije ekipe ugoste na papiru jačije momčadi, no kako je lopta okrugla, tako i favoriti nekad ne uspiju slaviti. Pravi dokaz za to je utakmica Fontane koju ste imali priliku pratiti jučer na YouTube kanalu Sempre Qui Streamsa. Domaćin je cijelu utakmicu svjesno prepustio posjed lopte gostima i prijetio iz kontri, što se u konačnici pokazala uspješnom taktikom.
Susret između Kanfanara i Uljanika nije se odigrao jer je domaćin obavijestio nadležne kako nije u mogućnosti okupiti ekipu zbog čega je utakmica registrirana s 3-0 za brodograditelje. Pazinka je nakon poraza za vikend u prvenstvu svladala Potpićan Učka 72 rezultatom 1-0. Lider prvenstva, treće HNL Zapad, Porečki Jadran, nije imao težak zadatak na Velom vrhu. Rezultat je u konačnici bio 1-5. No, veliku muku gostima priredila ekipa NK Ližnjan, koja je na kraju ipak propustila upisati veliko iznenađenje. Rudar je slavio nakon kaznenih udaraca. Iskra i Smoljanci Sloboda odigrali su tvrdu utakmicu u kojoj je domaćin slavio s minimalnih 1-0. NK Umag nije uspio svladati NK Banjole, koje je ovim prolaskom opravdao ulogu favorita. Zadnja utakmica između Dajla i Novigrada odigraće se 20. travnja. O parovima četvrtfinala obavijestit ćemo vas u idućoj emisiji Kornera. Pravo iznenađenje u osmini finala Kupa Istre priredili su igrači NK Funtana. Vjekoslav Dorčić svjesno se odlučio prepustiti posjed lopte favoritima iz Buja, znajući da je nadigravanje s treći ligašem veliki rizik. Takva taktika pokazala se uspješnom, zbog čega je Funtana zasluženo prošla u daljnju fazu natjecanja. Prvu šansu na utakmici pripisujemo NK Buje. Igrala se 12. minuta kada je Elis Bartolić tukao sa 18 metara, ali ipak nedovoljno precizno da bi se ugrozilo vrata domaćina. 5 minuta kasnije prijeti Funtana. Prenci je izbio sam ispred gola Buja, no udarac po sredini nije predstavljao prijetnju za goste. Nova prilika za Buje bila je u 32. minuti kada Miličević prati akciju na drugu stativu, ali ne uspijeva usmjeriti loptu prema golu. U idućem napadu pokazao je Prenc da može zaprijetiti i iz kuta. Vid vršcima prstiju ipak spašava svoj gol. I onda u 40. minuti prijelomni trenutak utakmice. Emanuel Šegon prolazi po lijevoj strani te odlično gađa prvi kut za rezultat 1-0. Mogli su domaćini i povećati vodstvo u drugom poluvremenu kada Prenc gađa malu mrežicu, no spreman je na to Milanović koji se jučer iskazao s nekoliko odličnih intervencija. Zadnja šansa na utakmici bila je ona od gostiju. Ibrahimović prebacuje živi zid, ali spreman je na to vratar NK Funtana. Ovom se pobjedom Funtana plasirala u daljnji tijek natjecanja gdje će, sudeći po igrama, biti velika prijetnja za svaku ekipu. Nakon klubova s juga poluotoka, red je došao i na Dragonam središnju Istru. Od kad smo kročili u taj kraj, uživali smo u činjenici da smo upoznali ljude velike ljubavi prema klubu i poslu koji se svakodnevno živi. Punog naziva, nogometni klub Potpićan Učka 72, osnovan je 1955. godine i to od strane Rudara s idejom radničkog kluba. Kao i NK Smoljanci Sloboda, kojeg ste imali priliku upoznati u drugoj epizodi Kornera, i ovaj današnji klub nastao je fuzijom dvaju klubova iz njegova današnjeg naziva. Prvi trener bio je Mate Brnad, koji je svoje nogometno umijeće igračima prenosio na starom igralištu u Lugu, uz rijeku Rašu. Današnje igralište, ono većih dimenzija boljih tribina, nalazi se na Dumbrovi, a nastalo je 1968. godine. Kronološki gledano, veliki uspjeh u povijesti kluba upisan je zlatnim slovima i 1989. godine kada su juniori osvojili Kup Istre. Stari znanci prepoznaće i velika imena hrvatskog nogometa koji su stasali u ovom klubu. Radi se o Lučanu Celiću, Branku Bačcu i Eliju Smokoviću. No, okrenimo se mi sadašnjosti u klubu koje krasi veliko srce njihovih članova. Trenutno broje 5 kategorija i to pionira, U9, U11, juniora i seniora, a treba istaknuti i nogometni vrtić za djecu od 5. do 7. godine života.
Prema popisu stanovništva iz 2001. godine, u ovom je mjestu živjelo 614 stanovnika. Danas, 20 godina kasnije, ovdje živi 200 ljudi manje, no to nije spriječilo klub da razvije nadaleko poznatu školu nogometa. Školu u kojoj djeca uče, treniraju i stječu vrijedna pozitivna iskustva. Školu u kojoj njihovi treneri svakodnevno prenose vrijedno znanje bez ikakve zadrške. Danas, klub broji čak 100 registriranih igrača, što je s obzirom na veličinu samog mjesta zaista impresivna brojka. Mi smo i ovog puta razgovarali s trenerom mlađih dobnih kategorija, a kakva su njegova iskustva i pogled na klub, poslušajmo u nastavku. Ja sam tu kao trener od 2011. Ja i kolega Saša Runko pokrenuli smo tu školu nogometa. Evo sad, znači već 11 godina to održavamo. Ha, gledaj, prije bolje, sada bolje, pa mislim da je sada bolje. Početci su bili prije, bilo je teško, sada smo već stali na neke noge i mislim da mogu biti svi zadovoljni sa ovim što imamo sad. Imamo 7 kategorija i oko 80-ak djece imamo, plus seniori. Tu na bivšoj općini Labin, ako tako mogu reći, imamo puno klubova. A mogu reći da mi na ovom području možemo biti zadovoljni sa stanjem djece koje imamo u klubu. Pošto je tu, evo, bliži klub je Nedešćina, oni isto imaju djecu. Dole je naš susjedni klub Plomin, oni nemaju nažalost djecu. Bilo bi dobro da imaju, ali nažalost mala sredina je da bi imali toliko djece. Sad, mislim, radim one osnovne, znači primanje lopte, dodavanje lopte, ono najosnovnije što djeca u mojoj kategoriji u 11 i u ovim manjim kategorijama u 9, u 8, u 7, mislim da je to najbitnije kod njih. A ono drugo, druženje, mislim da su djeca zadovoljna tu. Ja sam u klubu najstariji trener. Nemam neku licencu, nisam stigao to sve obaviti, ali evo, zadovoljstvo mi je radi sa tim klincima, jer kad sam ja bio mali, nije bilo tih kategorija, ja sam krenuo odmah u juniore, znači odmah u vatru, nije bilo pionira u ovom našem klubu. Igrali smo tu nogomet po ovom igralištu, dole na malom igralištu, uvijek je bilo puno, ali nažalost takmičenja nije bilo. Problemi s opremom, mislim da nemamo tih problema, da smo sada sa našim sponzorima više manje sve riješili, a koji svima drugima pomoćno igralište nam treba. To je to. Kada govorimo o seniorima, iako uvjerljivo najmlađa momčad prvenstva, drže solidno 12. mjesto. Važno je istaknuti kako su svi igrači domaći dečki izašli iz omladinskog pogona, na što su u ovom klubu izuzetno ponosni. Na tribinama Dumbrove smo i nalazimo se sa trenerom NK Potpišna Robertom Fableom. Dobro večer vama. Da krenemo odmah izravno, kako ste zadovoljni dosadašnjim dijelom sezone sa vašom seniorskom ekipom? Evo, prije svega želim vam dobrodošlicu u naš klub. Pozdravljam ovim putem sve vaše gledatelje i želim vam puno uspjeha u daljem radu i praćenju županijskog nogometa. Mogu reći da sam zadovoljan dosadašnjim dijelom prvenstva, pogotovo načinom na koji smo ušli u ovaj drugi dio polusezone. Odradili smo dobre pripreme. Imamo jedan dobar spoj iskusnih i mladih igrača. I evo, do možda ovog zadnjeg vikenda izgledalo to sve super i na terenu i van terena. I sad smo možda malo kompromitirali tu situaciju tim domaćim porazom od Rovinjskog Sela. Ali sve u svemu, vjerujemo u tu ekipu, treniramo dobro i nadam se da će to s vremenom biti još bolje i vjerujem u opstanak u ovom županijskom rangu nogometa. U kojem ste da. Za vijeke vijekova, kako smo popričali. Istina, da. Znači, ja mislim da smo mi i Varsar nekako najduže u ovom rangu natjecanja. Da. A i u slučaju ispadanja, da se nadovežemo, vjerujemo da biste se brzo vratili u prvi rang natjecanja, jer ovi dečki s kojima raspolažete su svi jako mladi i u budućnosti mogu samo napredovati, pa da malo o rosteru s koliko igrača raspolažete, nekakav prosječan broj godina i koliko juniora zastupa vašu seniorsku ekipu. Što se tiče rostera, u odnosu na onu prethodnu polusezonu, znači izgubili smo braću Fejzić i Amidžića
i Ružića, znači 4 igrača, međutim povratak, iznenadni povratak Patrika Drdića nam uvelike je pomogao, znači jer se radi o, mislim da trebam ga posebno predstavljati, o vrhunskom nogometašu i donio nam je potrebnu mirnoću i kontrolu i kvalitetu u igri. A uz njega se ponovno trenzima vratio i Antonio Fornažar, tako da smo tu na neki način smjestili to iskustvo koje smo dobili s Fezićima. A tu su svakako priključeni naši, uz ostale mlade igrače koji su nešto stariji, moram spomenuti tu generaciju 2004. godište koja je sad u vrhu skupa s Moljancima u svojoj ligi, koji su jedan dobar zalog za budućnost i tako da vjerujem da imamo taj nekakav dobar spoj mladosti i iskustva i to neko zajedništvo koje će nas, nadam se, izvući iz ove situacije u kojoj smo sada. Koje ste sada, koja nije ni toliko, loša? Ma nije ni toliko loša, baš te tri pobjede su nas malo digle, ali ne smijemo se ni u kom slučaju opustiti. Prvenstvo je dugo, svaku utakmicu treba shvatiti ozbiljno i pokušati uzeti čim više bodova. Svaka utakmica priča za sebe, ja stvarno njima ponavljam da mi možemo stvarno i poremetiti planove svakome, ali isto tako ako smo malo opušteni možemo izgubiti od svakoga, čak i od nekih ekipa i nižeg ranga. Tako da jedino ako damo svoj maksimum, ako uđemo u utakmicu kako treba, ako imamo potrebnu energiju i stav, možemo nešto očekivati. Jedno na taj način. Opet bi se fokusirali na mladost. Klubovi moraju u svojih prvih 11 imati dva igrača juniora barem 45 minuta kroz prvo polovreme. Vi, ako se ne varam, po vašim zapisnicima sa puno više igrača iz tih godišta raspolažete. Pa. Da, ja uopće ne moram razmišljati o tom pravilu, jer stvarno mi znamo ima po 4-5 igrača mlađih od potrebnog broja godina. Tako da to je bogatstvo kluba, radi toga smo išli unazad 2-3 godine u taj projekat da ćemo se bazirati na svojim igračima, jer nekada smo i mi pribjegavali nekim kratkoročnim rješenjima i da bi opstali u ligi dovodili igrače sa strane, međutim unazad 2-3 godine smo klub preorijentirali, išli smo težim putem, ali na neki način polako dobijamo sad plodove tog rada i nadam se da će ti dečki, odnosno vjerujem, s obzirom da svaki dan vidim njihovo zajedništvo, da će i dalje nastaviti na tom putu, te da će dodatno napredovati kroz rad i utakmice. Znači ti dečki stvarno u tom županijskom nogometu imaju jednu podlogu da mogu se dobro razvijati, znači to su, ne treba podcjenjivati tu ligu. Znači, to možemo, mi smo osjetili na svojoj koži, ako si malo slab, ako malo fali neki igrač, osjetiš na utakmici i brzo lako potoneš dole. Tako da, to je jedna prava liga za razvoj igrača, pogotovo za one koji možda danas sutra želi ići u neki bolji klub, neki viši rang. Znači, tu ima i dosta kvalitetnih utakmica, kvalitetnih izvedbi i jakih duela, tako da oni su baš trenirajući, oni ti juniori treniraju već praktički 2 godine sa seniorima, imamo zajedničke treninge i oni su puno dobili na duelu, na kvaliteti izbjede, na brzini rješenja, nego da samo treniraju sa juniorima i da na neki način da su dvojni od seniora. Ova liga je nekako idealna za napredak igrača koji posjeduje dobre kvalitete. Koliko igrača je vama u nekom zadnjem periodu, kroz zadnjih nekoliko godina, išlo u Rudar, koji je najveći klub na ovom labinskom području? Pa da. A pa nama su dosta mlađih igrača odlazili, znači tamo već od U11 pa u 12, pa znali su tu, sad su se vratili neki nama u seniorima koji su znali provesti u starim pionirima i u kadetima u Rudaru, pa su se vratili, a mi sad trenutno isto imamo par kvalitetnih pojedinaca koji igraju u izlaznim kadetima ili čak ulaznim juniorima, znači par prvotimaca koji se nadam da ukoliko ne nađu svoje mjesto u kasnijim godinama u Rudaru, da će se vratiti tu i pokazati kvalitetu u malo nižem rangu. Znači ne treba nikoga biti sram doći igrati u niži rang, dogod može tu napredovati, a da tamo, na primjer, sjedi na klupi ili ne znam šta. Znači, bitno je za mlade igrače da igraju. Da igraju i ako nemaju mjesto u višem rangu, da se spuste u sredinu od kud su potekli i da tu pokušaju opet nekako izboriti svoje mjesto i
i možda se opet pojavi prilika sa nekakvim dodatnim iskustvom i nekakvom većom kvalitetom, većim napretkom da nađe svoje mjesto i u višem rangu. Za sada u ovim okvirima to je nekako liga idealna za nas. Znači ne bi bilo na neki način, bi bio malo nesretan kad bismo ispali u niži, a opet neke veće pretenzije trenutno nisu realne. Stvarno nisu ni financijski, organizacijski i igrački. A i tradicija je za sve čitače koji čitaju Glas Istre i ostale preglednike svakim vikendom da se uvijek na tablici prve županijske lige vidi ime NK Potpećan, da se ne maknete iz nje također niti u ovoj sezoni, da u sljedećoj nakon izborenog opstanka u ovoj sezoni se borite za neka veća mjesta sa svojim igračima i mi vam želimo sreću i puno zdravlja sa svima njima u budućnosti. Hvala na lijepim željama, ja se isto nadam da ćemo izboriti opstanak ove sezone i da ćemo sljedeće sezone nekako mirnijim putem ići u tu ligu i da će biti manje stresnih situacija. Milo nam je drago i sretno dalje. Hvala. Ono što ovaj klub sputava u daljem razvoju su svakako problemi sa infrastrukturom i financijama. Trenutno jedini teren za igru trpi velike probleme zbog broja igrača i utakmica, pa je želja vodstva kluba osposobiti dio pored glavnog igrališta i napraviti malo pomoćno koje će služiti za treninge. No, u klubu o tome pričaju vrlo oprezno i sa velikim emocijama na licu. Kažu, krpaju kraj s krajem, iako imaju dugu tradiciju sporta u svojim nogama, pomažu djeci i daju sve od sebe da klub i dalje bude ponos ovog malog mjesta. Naravno, naši sugovornici ne bježe od zahvale općini Kršan, koja ulože u klub kao i preko 20 sponzora bez kojih bi ključ u bravi bila jedina opcija. No, o kakvim sve problemima govorimo, mogli smo zaključiti i iz emotivne priče o donaciji iz Njemačke i to nekoliko lopti od bivših igrača, što je mnogima izmamilo osmijehe, pa čak i suze. Vodeće osobe kluba ne bježe od činjenice da bi im svaki dodatni sponzor uljepšao, kako kažu, posljednje mjesece rada kluba. Dragi gledatelji, evo, nalazimo se na treningu u Potpičnu, mlađe kategorije upravo treniraju, a s nama je jedna od važnih karika koja obavlja pomalo sve obaveze u ovom klubu, Saša Runko. Evo, Saša, drago nam je da smo te ugostili u našoj četvrtoj epizodi ovo proljeće, pa evo, ukratko daj nam nešto o vašem klubu, o vašem projektu u ovoj sezoni. Evo, prije svega, dobrodošli, želim, hvala što ste došli posjetiti naš mali klub. Evo, kao što ste rekli, trenutno nam treniraju u 11 i u 9 selekcija, ostali malo pauziraju, poslije seniori. Evo, klub sa nekom tradicijom, 55. smo nastali, guramo do danas, bilo je svakih razdoblja i turbulentnih i manje turbulentnih i stresnih i manje stresnih, ali evo, mislim da smo sad napravili jednu ovako dobru šemu, da smo klub stabilan. Možda rezultati seniorski to ne pokazuju, pa ljudi koji možda malo manje prate situaciju u klubu misle da je to nešto loše, jer se borimo za opstanak već treću ili četvrtu sezonu. Ali evo, ja kao član uprave mogu reći da možda klub u zadnjih 20-30 godina možda nije bio toliko stabilan, opet kažem, ne na tablici, nego što se tiče infrastrukture i omladinskog pogona i trenera i igrača, i evo onako, jedno cjelokupni dojam, mislim da je stvarno odličan. Evo. Koliko se vi igrača u seniorskom nogometu borite, da li dovlačite igrače iz raznih krajeva u svoj klub u seniorski nogomet ili bazirate sve na vašim mladim pogonima? Da, evo, Potpičanje, ja to moram reći, u prijašnjim upravama bio poznat po tome da su uglavnom bili u vrhu tablice prve županijske nogometne lige. Ali moram reći ono što je stav ove uprave da to nije bilo dobro, da je puno igrača bilo izvana. I iz Rijeke, i iz Pule, iz Pazina, iz Labina, svaka čast tim igračima, dakle, apsolutno ništa protiv njih. Uprava imala takav, za mene, čudan stav. Mi smo to prije 3 godine odlučili definitivno promijeniti. Tako da se trenutno, što tiče naših seniora, nemamo niti jednog igrača izvana. Dakle, nula igrača izvana. Nama u seniorima igra, ne znam, imali smo utakmice gdje 7-8 igrača zaštićeno godište započinjelo utakmicu. U puno klubova
se muče da uopće dva nađu da bi započeli utakmicu. Koji će na polu redu već izaći. Da, jer su im ono nužno zlo. Mi evo, nemamo tih problema i nama i sada kad smo kompletna seniorska ekipa, da kad smo svi na okupu, minimalno 4-5 igrača, 6 zaštićeno godište započinje utakmicu, oni su naši standardni prvotimci i stvarno dečki napreduju iz kola u kolo, da ne pričam iz godine u godinu i evo, ja im skidam kapu i ovim putem im zahvaljujem što su tu i što podržavaju svoj klub. Čestitke svima vama na tome i ako tako nastave, vjerujemo da ćete se samo penjati kako ti dečki koji su sad zaštićeno godište stare i naravno ostaju tu u klubu, koji budu jako dobri. Naravno želimo im sreću da uspiju još više u karijeri, ali s druge strane ako malo i pati taj rezultat u seniorskom nogometu, onda su vam rezultati u mlađim kategorijama jako dobri, pa nešto juniorima i manjim kategorijama. Ba je, evo ovaj... Ono što ja moram napomenuti i kakav je stav i svih trenera i uprave je da u omladinskim pogonima, dakle do juniora, rezultat nam je, makar je to već počelo biti floskula, ali zaista apsolutno nebitan. Dakle, mi odemo odigrati utakmicu sa U9 i su 11 ako nas ima 7 na broj, ako se to neko ko je malo slabije kvalitete, jer apsolutno na to ne gledamo, pa makar je tu utakmicu izgubili. Mi igramo, borimo se, pokušavamo tu djecu naučiti da se lijepo ponašaju, da ove male da zavežu kopačku, da nauče pozdraviti, ove već starije kako ide nekakvim drugim manirima, a već od juniora tu, ajde, malo već moram priznati da i dajemo naglasak na rezultat. Zašto? Ne, to su već ipak ljudi koji kroz godinu dvije su nosioci seniorske ekipe, u biti nama već jesu nosioci seniorske ekipe. Tako da mi njih moramo motivirati na to da ganjamo nekav rezultat. Pa evo, naši juniori se sada, već dugi niz godina smo mi Smoljanci nekako u toj ligi onako u vrhu. I ove godine se opet borimo sa Smoljancima, sa Vičenta Smoljanci, borimo se za nastup prvaka, pa će vjerojatno tu zadnje kolo, ako ide sve po planu, će se ekipa koja pobjedi će osvojiti nastup prvaka u juniorskoj konkurenciji u toj našoj županijskoj ligi. Pa evo, jedan lijepi uspjeh, iako osvojimo, iako ne osvojimo za naše mlade juniore. Znači, vaša sezona, ako gledamo kako teče, moguće da bi mogla biti dupla fešta na ovim terenima, da izborite u seniorskom dijelu opstanak u ligi, a u juniorskom dijelu čak i do titule, da se podigne Pehartu. Iako on nije nužno potreban da se digne, puno bi značilo, pogotovo dečkima i svima vama oko kluba, da se podigne taj Pehart. Je, slažem se. Računajte, evo, na prvu polusezonu mi smo bili, većina klubova je bila jako u problemima velikima zbog korone, ozljede tako dalje, kako to ide, ali mi smo stvarno bili osakačeni, tako da su naši dečki znali njih 6-7, čak i 8 odigrati u subotu juniorsku utakmicu i već u nedjelju odigrati seniorsku utakmicu. I znalo se, u 10. mjestu su odigrali 7 utakmica u 17 dana, znači to je onako baš too much. Pazite, mi smo klub koji nije nikad ispao iz prve županijske lige, dakle dugovječno smo član te ekipe, te lige, i želim da ta ekipa nastavi dalje igrati u toj ligi, jer mislim da nam je tu mjesto i pa sa infrastrukturom i sa omladinskim pogonima i sa trenerima i sa seniorima mladima. I eto, mislim da je jedan potpičan sa okolicom ipak zaslužuje da igra elitni rang naše županije. Spomenuli ste infrastrukturu, na ovom jednom terenu treniraju svi uzrasti do seniora u vašim kategorijama. Koliko čujem, uskoro ćete imati veterane, koliko podršku dobivate financijsku općenito, koliko vas podržava vaša općina i što u budućnosti planirate i po tom pitanju? Da, evo, nažalost na ovom terenu, u biti nažalost, na sreću, imamo puno klinaca pa svi treniraju ovdje, ali prijeko potrebno bi nam bilo bar jedan mali teren da imamo travnati, da ipak malo rasteretimo, jer je teško je ovdje sa 6 kategorija, svi na istom terenu, pogotovo kad je onaj jesenski dio ili ovaj sad neki početak proljeća kad vegetacija radi, jednostavno teren se uništava. Ali opet tu isto moram pohvaliti našeg čovjeka koji se brine za teren, da je tu dnevno, da je tu danonoćno, da razvlači cijevi za zalijevanje igrališta, da krade ženi auto, da može za njega zakačiti mrežu, da može ove gliste potamburati i tako. Mislim, to su stvari koje treba cijeniti i koje znao mi tu koji smo u klubu. Evo, tribine imamo, pa ja bih rekao, onako solidno za ovu ligu. Da, evo, natkriveno je, imamo neki stotinjak sjedalica, dakle ljudi mogu doći na utakmicu, sjesti, pogledati utakmicu. Reflektor ima već dugi niz godina, dakle ovdje se odigrava, evo sad igramo kup sa Pazinkom, odigrat će se pod reflektorima, dakle isto jedna stvar koja je odlična, dosta klubova nema.
Što se tiče financiranja, tu moram uvijek plakati jer svi klubovi plaću. Teško je funkcionirati. Najveći pokrovitelj naš i suport nam je općina Kršan, kojim se zahvaljam ovim puta, iako nedovoljno je to sredstava, realno 6 pogona, troškovi su svakim danom, mislim znamo u svim sektorima pa i u ovom nogometnom sve veći i mi jednostavno sa tim financijama općine Kršan ne uspijamo. Sad ćemo još ovu sezonu vjerojatno izgurat, ali veliki upitnik što će biti sljedeće godine. Evo, nažalost moram to reći tako jer je tako. Ako ne uspijemo malo dignuti taj proračun, bit ćemo primorani ili gasiti neki omladinski pogon ili seniore poslati u najniži rang. Ne znam šta je od toga realno da, gore. Emisija smo u kojoj se govori i o lijepim stvarima i o onim lošim stvarima. Nažalost, vaš problem je trenutno to sada i nadamo se da ćete uspjeti sve izbalansirati vi članovi uprave sa vašom općinom. I sa sponzorima koje moram stvarno spomenuti. Roditelje primarno koji nam pomažu kako god mogu, a imamo jedno 20 sponzora, ajmo reći ovako malih, sa strane koji daju svoj doprinos, koji nam pomažu i bez kojih definitivno klub ne bi postojao jer ne bi postojao. Nažalost, ako samo seniore gledamo, a ne gledamo da ti dečki od malih nogu kad doslovno prohodaju, krenu se baviti tu nogometom, to je nekakva sreća i budućnost za sve vas. Je, slažem se. Ljude koji živite u ovim krajima. Slažem se. Pa bi tako i završili ovaj razgovor s vama da na mladima svijet ostaje i da vam želimo sreću u ovoj sezoni, da osvojite naslov u juniorima, preživite opstanak u seniorima i sljedeću sezonu da napadate samo više. Lijepe želje, slažem se. Bilo nam je drago. Hvala lijepa, hvala. Daljnji planovi kluba svode se na puko preživljavanje uz kucanje na sva moguća vrata. Ipak, u takvoj situaciji, svi koji rade u klubu i oko njega ne prestaju raditi na povećanju broja djece u mladinskom pogonu, nabavci automatskog navodnjavanja i dodatne opreme za trening. Kao da se cjelokupna loša financijska situacija te ljude ogromnog srca uopće ne tiče. Sada je valjda jasno zašto je nogomet najvažnija sporedna stvar na svijetu. Što se nas tiče, imamo ogroman respekt prema djevojkama i momcima koji su odradili enorman posao oko rada kluba i njegovog stabiliziranja, što daju svaki atom snage da se svi osjećaju kao da igraju na terenima europskih velikana, iako pogled na tribine daje potpuno drugačiju sliku. I zato, drago nam je da smo prešli ovaj put do nogometnog kluba Potpićan i potvrdili davno izrečenu nogometnu priču. NK Potpićan nisu samo golovi i titule, porazi i spadanja. On je fenomen jednog kraja i jednog stanja srca i uma, koji je svoje najveće pobjede ostvario izvan terena.
Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Korner. Nemojte zaboraviti glasati za gol kola te zapratiti našu stranicu. Vidimo se za 14 dana. Lijep pozdrav!